jeku pandemije COVID-19 tijekom 2020. godine kroz proračun izmjenama i rebalansom osigurano je dodatnih 250.000 kuna za programe koji su usmjereni ka starima, nemoćnima, samcima kako bi se izbjeglo njihovo kretanje, a omogućila pomoć u obavljanju svakodnevnih obaveza. Ciljana skupina su stariji od 60 godina, samci sa prihodima koji je na granici siromaštva do 2400 kuna, koji nemaju svojih bližnjih rođaka, te ćemo u suradnji sa Hrvatskim crvenim križem, s kim smo potpisali ugovor, pružiti uslugu SOS telefona, dostave toplih obroka, ali isto tako dostave lijekova, plaćanje računa i sve ono što zapravo ti ljudi sami ne bi mogli napraviti. A s druge strane, program je usmjeren i ka borbi protiv socijalne isključenosti, jer najveći problem starih je samoća, otuđenost i zaboravljenost. Pokazujemo snagu socijalnog programa i čovječnosti i ljudskosti prema našim najugroženijim starijim sugrađanima, posebno u vremenu Božića, ali sa ovim programima nastavit ćemo i kroz 2021. godinu. Sredstva su planirana također i u novom proračunu, te programom javnih potreba u socijalnoj skrbi, zdravstvu i humanitarnoj djelatnosti. U okviru projekta Podrška starijim osobama tijekom epidemije bolesti COVID-19, Gradsko društvo Crvenog križa Osijek u suradnji sa gradom Osijekom koji financira ovaj program, uspostavio je uslugu za naše starije sugrađane. Riječ je o onim uslugama koje su u ovim uvjetima epidemije najpotrebnije, odnosno riječ je o dostavi toplih obroka u kućanstva korisnika i uslugu pomoći u obavljanju svakodnevnih aktivnosti također za starije osobe. Pa smo u okviru ovog programa uspjeli osigurati sredstva da tijekom studenog i prosinca 2020. godine osiguramo topli obrok za 100 kućanstava, odnosno 100 korisnika na području grada Osijeka. Projekt ide dobro, korisnici su nam vrlo zadovoljni i zaista im je to velika pomoć da jednostavno ostanu u kući i brinu o svom zdravlju. A jednako tako, zaposlili smo putem projekta 4 gerontodomaćice koje obilaze 40 korisnika također na području grada Osijeka i obavljaju uslugu pružanja pomoći u svakodnevnim aktivnostima. Dakle, odlaze zajedno s korisnicima ili umjesto korisnika u trgovinu, kupiti namirnice, dostaviti lijekove, platiti račune, podružiti se s njima, naravno sve ovisno o epidemiološkoj situaciji i uvjetima, pomažu im i u kućanstvu, tako da zaista se nadamo da smo ovim projektom uspjeli zadovoljiti potrebe naših starijih korisnika i sačuvati njihovo zdravlje.